sa mnom u studiju povjesničar koji će nam evo razjasniti neke nedoumice ukoliko ih ima, gospodin Tvrtko Jakovina. Dobar dan i dobrodošli. Hvala lijepo. Rekla sam ukoliko ih ima, zato što izgleda da i povjesničari, baš ovako sam pratila par tekstova koji su objavljeni, na drugačije načine tumače željeznu zavjesu, a i gospođa predsjednica nam je to rastumačila citirajući Churchilla. Gledajte, možemo mi... Ali vi predajete. Pa, ne samo da predajem. To. Dakle, to je, pa, ako išta moja tema, ja sam povjesničar hladnog rata, to je moj predmet, ja se time bavim, moje knjige su o tome, ali bih rekao da nisu samo moje knjige. Evo, na primjer, Kolinda Grabar-Kitarović je magistrirala kod profesora Vukadinovića, imala je kontakte i sa njegovom, danas oboje, nažalost, pokojnom ženom. Mene zanima je li ona pročitala jednu stranicu od njihovih knjiga i da li je mogla svoje tvrdnje potkrijepiti kod onoga kod kojega je magistrirala. Ali sada pustimo tu stvar sa strane. Dakle, Winston Churchill kao bivši premijer odlazi u Sjedinjene Američke Države. Putuje vlakom sa američkim predsjednikom Trumanom od Washingtona do Missourija na jedno malo mjesto u Fultonu u Missouriju gdje on drži svoj čuveni govor u kojem je spomenuo željeznu zavjesu koja se od Šećina, kao što je ona rekla, na Baltiku, kako bi Amerikanci rekli i predsjednica Baltiku, do Trsta povukla preko Europe i gradovi u koje su bili ubrojeni tada i Varšava, i Beč, i Prag, i Beograd i tako dalje su bili s druge strane željezne zavjese. I to je točna tvrdnja. Ona je doduše za Jugoslaviju vrijedila pune 2 godine. Nakon te 2 godine dogodilo se nešto što je američki ambasador, tada otpravnik poslova, ali ambasadorske titule, John Cabot iz Beograda opisao kao najvažniji događaj od kapitulacije Japana. To je bio kojega je on predvidio praktički godinu dana prije, tu je Cannon tada bio ambasador, jedan drugi. To je bio najvažniji trenutak u kojem su Amerikanci vidjeli silnu potencijal da sovjetski utjecaj maknu od jadranskog prostora, da ga maknu od Italije, da pomaknu Sovjete na granicu zapravo Jugoslavije sa istočnoevropskim zemljama i da onda kasnije, kad je postalo jasno da nije riječ ni o kakvoj varci, da kasnije koriste Jugoslaviju za nešto što je, predsjednica će voljeti, jer ja ću to izgovoriti na engleskom, bila wedge strategy, raskoljavanje istočnog lagera. Jugoslavija je trebala poslužiti kao primjer. Da, oni su ostali jednopartijski, ostali su sa jednim, sa Savezom komunista prije komunističkom partijom na vlasti, ali su bili nevezani za Sovjetski savez. I tu je trebalo pokazati ostalima u istočnoj Europi. Pogledajte, sve vam se može sačuvati, možete ostati na vlasti, samo nemajte vezu sa Rusima. I to je bila ta razlika u kojoj Jugoslavija prestala biti iza željezne zavjese. Pa zar vam treba veći dokaz nego da kažemo da su 1953. pa onda 54. godine Jugoslavija i 2 NATO članice, Grčka i Turska, sklopile politički, pa onda vojni savez. Sad mi recite, kakva bi to zemlja bila sa one strane željezne zavjese koja ulazi u vojni savez sa NATO paktom? Tako da je takvih dokaza, konačno američki general Omar Bradley, koji je bio državni tajnik za obranu, naziva tada kad se u kongresu zalaže za pomoć Jugoslaviji američkim komunističkim saveznikom. Tako se naime zove moja druga knjiga. Mao Tse-tung kritizira Jugoslaviju zbog toga što nije dovoljno komunistička i kaže ne može se graditi socijalizam na američkoj pšenici. Tito mu baš tamo, nedaleko od Kolindinoga kraja, odgovara da se može ako se zna kako se gradi. To je bio naslov moje prve knjige, primjerice. Tako da je rasprava o tome, o čemu, kao što vidimo, ni predsjedničina majka zapravo nije imala posebnih prigovora, rasprava o tome je toliko kriva, ona je toliko naopaka. Ovo što je Božo Petrov malo čas rekao, to je sretniji tip argumentacije. Ako već tražite loše strane Jugoslavije, onda se uhvatite Marka Veselice, uhvatite se možda Adema Demačija, on je htio marksističko Kosovo, ali je htio da ne bude srpski teror na Kosovu i tako dalje. Dakle, ima puno čvršćih, puno boljih primjera na kojima možete dokazivati da je Jugoslavija bila nedemokratski režim, nego prodavati laži. To su do te mjere nevjerojatne laži da ja ne znam kako uopće. Dakle, ne samo kako postoji sram, nego znate, to stvara lošu situaciju za sve. Mi ispadamo smiješni. Pa u Sjedinjenim Američkim Državama su se Jugoslavija
podučavala u posebnim segmentima odjela gdje su centri za istočnu Europu bili negdje, a negdje se znalo gdje je u Bloomingtonu ili na Yaleu, gdje je Jugoslavija bila više studirana, jel je bila drugačija od istočnog lagera, jel je bila nesvrstana, jel je imala otvorene granice prema zapadu, jel su đaci mogli ići ovako, ja to nisam imao. U Italiji se još podučava, kad smo već kod toga, Jugoslavija kao taj primjer, ali kaže predsjednica u jednom trenutku nesvrstani da, ali neutralni ne. Što bi to trebalo značiti? Mislim da sam ispravno citirala. Točno je tako rekla. Pa gledajte ovako, ja bih sad mogao jako o tome problematizirati. Mi već u neko vrijeme imamo jednu mrežu znanstvenika koji se bave neutralnim i nesvrstanim zemljama Europe. Prije dvije godine to je tiskano na engleskom, tako da predsjednica može to lako pogledati. Ta teza da nemate u hladnom ratu pravo biti neutralni i da ne možete zauzeti mjesto između istoka i zapada je bila teza koju je 50. godina zastupao američki državni tajnik John Foster Dulles, koji je nota bene bio nazivan našim najvećim prijateljem za Jugoslaviju u Sjedinjenim američkim državama, iako je bio najkonzervativniji. Posjetio je konačno i Tita 55. godine na Brijunima. Dakle, ali od tog stava su Sjedinjene američke države odustale, zato jer je u zemljama trećega svijeta koje su postajale nesvrstane i gdje je Jugoslavija preuzela dominantnu ulogu u konkurenciji zemalja koje su pretendirale na tu poziciju sa Kubom, Jugoslavija bila puno bolji izbor. I predsjednica može pogledati što o tome govore američki predsjednici ne samo u vremenu Cartera, nego što govore primjerice u vremenu predsjednika Reagana, koji se sigurno ne može optužiti da je bio demokrat, pa kako bi njezina majka rekla, dobro da smo ostali živi, valjda liberalni i Hrvati koji glasaju za liberalne ili ne glasaju za nacionalističke partije trebaju ubijaju druge Hrvate, ne znam, ali to je jedna druga teza o kojoj smo više govorili, da se na ovaj način na koji se vodi politika, korpus hrvatski koji se dramatično smanjuje, dijeli na manje od pola. Dakle, vi imate pola Hrvata koji su vrijedni biti Hrvati. Oni koji su eventualno navijači nekih, a ne nekih drugih nogometnih klubova. Nije ovo prvi put, gospodine Jakovina, da predsjednica Republike priča o željeznoj zavjesi. Ja sam izvukla tu neke primjere u njezinom mandatu. Na sastanku inicijative Tri mora prije dvije godine u Varšavi kazala je de facto isto što jučer, oni od nas koji su rođeni s pogrešne strane željezne zavjese. To je spomenula tijekom posjete Češkoj, a posljednji put u srpnju, vrlo zanimljivo, u govoru na Europskom institutu sveučilišta u Cirihu, kaže Jugoslavija kao nesvrstana država bila je iza željezne zavjese. Ali to je hoću nonsens. Reći, ova teza se ponavlja. Kako tu Jugoslavija poruku je bila šalje? Komunistička zemlja i jednopartijska i u tom smislu je postojale su brojne sličnosti sa zemljama realnog socijalizma. Ali ona bila isto tako neutralna, imala je drugi tip, drugo čitanje socijalizma i bila je otvorena zapadu. Bila je otvorena od bizarnih stvari, da ste pjesmu Eurovizije imali jedino Jugoslaviju, da ste matematičke olimpijade zapadnih država imali jedino Jugoslaviju, da je jugoslavenska putovnica bila putovnica s kojom ste mogli putovati puno slobodnije nego što ste to mogli sa jednom dokumentom iz istočne Europe, gdje su ih deponirali u njihovim ministarstvima vanjskih poslova i tako dalje. Zašto ona to govori? Ja ne znam, jer na taj način ne čini pravdu istini, a možda bi u katoličkom moralu istina mogla biti jedno od glavnih mjerila. I da li misli da se na taj način može svidjeti nekome? Može se svidjeti jedino potpunim neukim ljudima, ali drugoga nema. Ja ne znam što time dobivate. Ona je to često ponovila, ali znate što, ona je ponovila i da je pola milijuna Hrvata, bilo ih je manje, bilo u partizanima, pa zašto ne bi govorila i o željeznoj zavjesi? U svakom slučaju, u ovom trenutku, kako se čini na društvenim mrežama, vrlo je komentirana željezna zavjesa. Ispada da je javnost strasno podijeljena oko toga je li nas željezna zavjesa uistinu pokrivala. Možda je problem u tome što se ne precizira koliko godina, jer kao da se zaboravlja ta 48. o kojoj ste vi sad najvažniji govorili. Događaj u drugoj polovici 20. stoljeća što se tiče
ovog prostora Evrope i što se tiče svjetskog komunističkog pokreta, ako hoćete. To je najvažnije što se dogodilo. I kada sve ovo postane toliko nebitno i daleko od vremena u 22. i 3. stoljeću, taj događaj će ostati zamijećen jer je on kvalitativno promijenio nešto. I to se vidjelo. To se vidjelo po nizu stvari. To vam se vidjelo od bizarnih stvari. Da su jugoslavenski diplomati spavali gdje su se iznajmili prostor dok su sovjetski spavali u svojim kompaundima ili iz istočnih evropskih zemalja oko ambasade gdje su se nalazili. Da se naglašava, da se džez slušao i tako dalje. To je jednim dijelom i nije u svim zemljama bilo isto. Ja bih rekao da je u Rijeci bilo puno više Evrope i puno više Italije i puno više Zapada nego što je to bilo na Kosovu ili što je bilo u istočnoj Srbiji ili ne znam u Lici. Ali takvu stvar negirati, pa neka pogleda, evo sada će biti obljetnice Berlinskog zida, Baršunaste revolucije, 89. godina se obilježava svugdje u svijetu. Pa gdje je, kako je Vaclav Havel izvođen na zagrebačkim i hrvatskim pozornicama i u kazalištima? Zašto se klub u Rijeci naziva Palah? Po kome se naziva? Mislim, pa to je toliko notorno da je pozicija bila drugačija da, znate, to je gotovo atak na zdrav razum, ja bih rekao. Gospodine Jakovina, hvala vam na gostovanju. Molim.